ludo I nezaboravno. A ko što smo rekli na startu, bit će to predivan dan za uživanje I stvarno smo imali u čemu uživati. Mislim da smo vidjeli 80% svih brdskih prelaza u Istri, ljepote koje ni sam nisam mogao vjerovati da postoje, jer godinama smo tu u Istri I još uvijek nismo vidjeli sve, ali evo, kroz ovakav jedan dan uspjeli smo vidjeti veliki, veliki dio. I jednostavno, mislim, ko to voli uživa u tome, to je onako psihičko-fizička borba kroz cijeli dan, ali u dobrom društvu, uz dobru organizaciju, sve to nekako prođe sa velikom ugodom. I mislim da danima ćemo imati šta pričati o ovome. Pa ne, pa to je ta određena strast. Svako ima neku svoju strast, a postoji određen dio biciklista koji uživa u tome. Izdvojiti jedan dan, maknuti se od televizije, od kompjutera, od normalnog života I jednostavno biti na biciklu. To je neprocjenjivo, pogotovo u današnje vrijeme kad je sve vezano uz sjedi, lezi, gledaj I to.